Da su HDZ-ovci lopovi, to su do prije tjedan dana praktički znali svi. Da su HDZ-ovci mafijaši, to su isto tako znali svi. Da je HDZ kriminalna banda pravomoćno osuđena kriminalna organizacija, isto tako su do prije 7 ili 10 dana znali svi, pa čak i oni koji su govorili pa nemamo za koga drugoga, tko je s druge strane, dakle čak i oni koji su glasali za njih. Ali od prije 10-tak dana, od prije izbora Ivana Turudića, mislim da i taj dio hrvatskih birača, hrvatskih građana, koji je usprkos svemu davao povjerenje HDZ-u, da je taj dio shvatio da dalje više ovako ne ide i ukoliko HDZ dobije još jednom povjerenje birača, da će Hrvatska utonuti u totalni mrak iz kojeg se, bojim se, više nikad neće izvući. Ovaj događaj sutra je događaj koji daje nadu prije svega hrvatskim građanima, koji daje nadu da se može bolje, da se zna bolje i da postoje političke opcije za koje se isplati glasati i koje će Hrvatsku voditi, ako ne bolje, onda sigurno poštenije. A ja sam uvjeren, poznavajući sve ove ljude i veliku većinu njih, da se Hrvatska može voditi ne samo poštenije, nego i puno bolje. Sutra svi na Markov trg, ja sam uvjeren da će od sutra krenuti jedna lavina koja se više neće zaustaviti do parlamentarnih izbora i da će ta lavina pomesti i HDZ, tu kriminalnu bandu, jednom zauvijek sa prostora, odnosno sa karte, hrvatske političke karte. Hvala lijepo.